Podsvijest je ta koja nas umlati, odnosno izoblikuje na 3 načina. Znači, odnos djeteta prema tom tih 7 godina. Znači, što je bitno, taj dio roditeljstva, ali svatko je roditelj. Ima stvarno žalosno što su neki roditelji. Znači, nije roditeljstvo imati dijete, nego je roditeljstvo ponašati se prema njemu kao vrijednom članu obitelji, ne kao da je to ja sam te rodio pa ti ja odlučujem, mislim kakve su već i u patrijarhalnom društvu, ali i inače odnosi prema djeci. Znači, nitko nas nije nikad školovao, ni uputio kako biti roditelj. Ne znamo i mi učimo, često pravimo greške putem, jer nikad nismo o tome ni razmišljali. Jel? Uzmemo dijete do 7. godine koje se napunilo sa svim tim dojmovima o sebi kao istinitim, ali nema druge. To što smo govorili ne dolazi u pitanje i kroz tu formu onda ide dalje. Jedna forma je da je to siguran stav, znači tip osobnosti iz toga razvija i kasnije razvija ponašanje u životu. Jer ako onda imaš sigurno, znači sposoban sam, voljen, mogu, znam, znači to je bodreno dijete, saslušano dijete, okruženo sigurnošću.